Naš gost je pastor pripravnik Marin Šestak s kojim ćemo razgovarati o festivalu duhovne glazbe Pokreni se. Gospodine Šestak, dobar vam dan. Pa eto, hvala vam što ste me ugostili u vašoj misiji. Ovog vikenda u Varaždinu 3. put održava se festival duhovne glazbe Pokreni se. Što ste priredili ove godine? Pa evo, ove godine, isto kao i narednih godina, pripremili smo od petka do nedjelje bogati program većinom duhovne glazbe, ali uz to pripremili smo i štandove na kojima će se crkve i organizacije koje su uključene u ovaj projekt moći predstaviti našem gradu. U tom tkanju molitve, glazbe, ulične evangelizacije, koju poruku želite uputiti sudionicima? Svi smo svjesni događaja u narednih nekoliko godina unatrag koji su zahvatili cijeli svijet i nisu bili lijepi događaji, i ono što mi želimo poručiti našim sugrađanima, da mi koji smo kršćani, koji poznajemo Božju riječ, je da nas to sve nije iznenadilo odjednom, jer Božja riječ govori da će se takve stvari dogoditi u posljednjim danima ili prije nego što se Isus vrati, i želimo im poslati poruku da ako svoju nadu i očekivanje ili rješenje stavimo u čovjeka, u sustav, da je to kratkotrajno i da je ta nada jadna. I ono što mi želimo dati ljudima je da upoznaju nadu koju Bog daje, koju Isus Krist daje, a to je vječna nada, nepromjenjiva. I u nju možemo staviti cijeli svoj život, i to je ono što mi imamo u svojem životu i vidimo kako se mi nosimo zbog toga sa životom i događajima, i to bi htjeli da bude i u njihovom životu. Predstavite nam ovogodišnje glazbenike. Pa ove godine imamo sve od, ajmo reći, amatera do profesionalaca. Pa eto, u tom profesionalnom dijelu imamo glazbenika Andrej Grozdanov, koji je 5 puta bio nominiran za Porina, osvojio je 3 Porina, na mnogim CD-ima sudjelovao sa mnogim poznatim glazbenicima. Imamo isto tako grupu Emanuel iz Velike Gorice, koji ne treba najava, koja je poznata širokoj javnosti. Imamo našeg kantautora iz Varaždina, pastor Jonatan Vukov, koji ima 2 svoja vlastita CD-a. On će se našem gradu predstaviti i u tom glazbenom dijelu. I imamo isto tako i amatere koji će kroz cijela ta 3 dana festivala obogatiti naš grad sa pjesmom po različitim mjestima u gradu, a i na glavnim događajima. Kad čujemo riječ koncert, taj nam je pojam razumljiv, no večer slavljenja nije toliko. Što znači? Pa upravo ste, kad govorimo o koncertu, znamo što očekivati, znamo kako to izgleda. A kad govorimo o slavljenju, možda bi bolja riječ bila štovanje, jer možda to mogu biti sinonimi, jer štovanje Boga je ono što je stil života. I mi možemo Boga štovati kroz glazbu, kroz propovijedanje riječi i kroz što radimo. Štovanje je ono za što smo mi ljudi stvoreni. I problem kojeg mi imamo je da čovjek štuje stvorenje umjesto stvoritelja. I ono što mi sa večeri slavljenja ili štovanja želimo poručiti našim građanima je da usmjerimo svoje štovanje prema jedinome onome koji to zasluže, prema Isusu Kristu, bez kojeg ne bi imali apsolutno ništa. On je sve stvorio i njemu sve duguje zahvalnost, kako kaže Božja riječ. I kad živimo za bilo što stvoreno, za ideju, za osobu, za materijalno, ubrzo shvatimo da je to prazan život. I koliko god trčimo za tim, to je prazno. I poanta večeri slavljenja ili štovanja je da pomognemo ljudima razumjeti zašto okrenuti svoje štovanje, svoju nadu, svoje rješenje, svoje očekivanje staviti jedino na Isusa Krista. To je u stvari naš cilj sa štovanje Boga kroz glazbu. Kako duhovna glazba utječe na čovjeka? Pa eto, mogu vam reći iz svojeg vlastitog iskustva, budući da ja isto jesam glazbenik. Prije, na koncertima i na svirkama, kad smo bili, postoji određeno veselje, postoji određeno zadovoljstvo koje brzo splasne. A u duhovnoj glazbi, prava duhovna glazba, treba komunicirati istinu o Bogu. Tko on jest, što on čini, kakav je on. I kad slušate takvu glazbu, jer sve što slušamo ulazi u naš um, i kad razmišljate o tome, to mijenja vašu percepciju, mijenja vaš život i vaša djela u konačnici, ako vas vodi prema ispravnom pogledu Boga. Vjerujemo da postoje podaci o slušanosti duhovne glazbe i kod nas i u svijetu.
Pa da, evo, worship glazba, duhovna glazba, drži visoko 6. mjesto u svijetu, odmah iza hip-hop, pop glazbe, country glazbe. I sama činjenica da po cijelom svijetu se najviše prevađaju pjesme koje su rađene u evanđelskim krugovima govori da raste zainteresiranost za duhovnu glazbu u Hrvatskoj, eto kao što je bilo i prošli tjedan na Progledaj srcem. Tako i u ostalim zemljama oko nas, na primjer u Mađarskoj je isto bio veliki koncert i priprema se veliki koncert od 50,000 ljudi i više, tako da, možemo reći da brzo raste. Festival traje 3 dana. Koje su sve kršćanske zajednice sudjelovale u organizaciji? U organizaciji sudjeluju Kristova crkva iz Varaždina, Kršćanska crkva Svjetlo svijeta iz Varaždina, Baptistička crkva Emanuel iz Varaždina. Imamo 2 udruge, Nada za život iz Međimurja i udruga Hoću život iz Varaždina kao glavni organizator. Koje je mjesto glazbe u crkvama reformacijske baštine? Glazba ima vrlo visoko mjesto zbog toga jer 2 temelja se uvijek provlače kroz evanđelske crkve. To je štovanje Boga kroz propovijedanje riječi i štovanje Boga kroz glazbu. I ponekad je možda to i teško odvojiti i kao da jedno priprema za drugo, jer oba dvoje nas treba voditi u promjenu života. Naravno, propovijedanje Božje riječi je uvijek prioritet i temelj, ali ne možemo izostaviti istinu koju poručuju štovanje Boga kroz glazbu. Posljednjih godina svjedočimo kako upravo duhovna glazba povezuje kršćane. Kako gledate na to? Pa da, to je jedan fenomen koji se događa u zadnje vrijeme i kao što smo rekli, štovanje Boga kroz glazbu je odličan prvi korak. I taj prvi korak nas vodi u nešto. Vodi nas prema Božoj riječi, prema Isusu Kristu. I mi se svi povezujemo u vezi nečega i prvi korak je važan zbog toga jer nađemo zajedničko tlo. A sljedeći korak treba biti definirati temelj. Jer brak ako ne stojimo na istim temeljima neće opstati. Prijateljstvo, obitelj, sve će se raspasti ako nemamo iste temelje. Tako da glazba kao veliki motivator, odličan prvi korak, a mi ostali moramo biti pametni i vidjeti koji je sljedeći korak i kako se naći na zajedničkim temeljima. Jer oko forme možemo razgovarati i svaka generacija treba reformu svojih forma. Ali temelji uvijek moraju ostati isti, a to je nepromjenjiva Božja riječ i Isus Krist kao jedini spasitelj svijeta. Danas uz dječji program i večer slavljenja organizirali ste i molitvu za Hrvatsku i mir u Ukrajini. Kako molitva može pomoći? Pa molitva je jedan veliki faktor u kršćanstvu. Isus je jednom prilikom rekao svojim učenicima, što god zatražite u moje ime od Oca, on će vam dati. Ali prije toga je rekao važnu stvar. Ako moje riječi prebivaju u vama i ako vi prebivate u meni, onda tražite i Bog i Otac će vam dati sve što zatražite. I to je vrlo važno jer ako mi to razumijemo, to znači da želimo iste stvari koje Isus želi. Tražimo za njega ono što bi on sam tražio i jest tražio. Tako da molitva za našu Hrvatsku je da se ljudi okrenu od svojih ispraznih, možda površnih smjerova, jer svi vjeruju u nešto. Svi kažemo da smo vjernici, ali taj osobni odnos sa Isusom Kristom je nešto što se vidi iz našeg života. A vezano uz Ukrajinu, naravno molimo da se ta grozota od rata što prije zaustavi, ali ne samo to, nego da u tom procesu, kad se događaju strahovite stvari, veliki broj ljudi shvati da je jedina nada u nepromjenjivoj Božoj riječi. I čak i ako, onda mogu proći kroz to. Mogu proći kroz tu strahotu rata, jer Bog je taj koji je njihovo utočište, koji je njihova nada i njegova riječ će ostati za vječnost. I već sad se njihova vječnost može promijeniti. Uz ovaj događaj udruga Hoću život iz Varaždina organizira i druge sadržaje kojima želi dati doprinos boljem životu stanovnika Varaždinske županije. Što pripremate za ljeto? Tako je, pa i ne samo mi, nego i crkve koje su uključene i organizacije, svi nešto organiziramo, a konkretno mi organiziramo ljetni kamp na otoku Ugljanu i tamo želimo povesti jednu grupu ljudi između 60-70 ljudi, koliko kamp dopušta, da bi ih maknuli možda od ove svakodnevice i
da bi mogli njegovati odnose i razmišljanja koje možda ne stignemo u ovom užurbanom životu i isto tako imali bi štovanje Boga kroz glazbu na večer, možda kratka poruka i jednostavno taj suživot koji često puta je zanemaren i sveden na neku površinu kako si, jesi dobro, nisi i dalje od toga ništa. To želimo da se promijeni, da se ti odnosi prodube. Gospodine Šestak, hvala vam na razgovoru i sudjelovanju u emisiji Zajedno u duhu. Hvala vama, veselim se daljnjoj suradnji.